Danas ovde u gradu Puli mi smo bili predstavnici nekoliko općina iz Republike Bugarske. Želim da kažem da smo vrlo zadovoljni od naše posete ovde i vas očekujemo u Republici Bugarskoj. Također želim da kažem da želimo baciti ćupriju između općina u Bugarskoj i općina u Hrvatskoj. Mi smo vrlo zadovoljni od naše posete ovde. Koja poseta je bila uz saradnje sa gospođom Tanja Dimitrova. Danas nam je zaista bila čast i zadovoljstvo primiti i prezentirati gradsku upravu grada Pule upravo našim kolegama iz Bugarske. Tu je veleposlanica Bugarske bilo i predsjedništvo, rekla bih na neki način, udruge gradova u Bugarskoj i predstavnika samih gradonačelnika, načelnika i njihovih općinskih vijeća. Svakako je to za nas dragocjeno iskustvo. Mi smo se prezentirali sa našom gradskom upravom, ali najviše interesi svakako su bili povlačenje europskih sredstava kroz europske fondove. Kao što znate, oni imaju puno veća iskustva od nas, odnosno gotovo 10 godina u Europskoj uniji. Prošli su ono što mi prolazimo sada i svakako će to biti i u nastavku nastavak nekakvih zajedničkih interesa. Pa evo, danas smo imali prvi put onako konkretno prezentirati potencijale svih naših gradova. Danas oni su gosti i u Istarskoj županiji, oni će danas u Istarskoj ovaj tjedan obilaziti i još neke gradove. Svakako tu je jedna spolno gospodarstvo, nešto što njih jako interesira, svakako oni kažu i turizam. Pa ja vjerujem da ćemo pronaći zajedničkih interesa. Evo, mi smo i u jednom europskom projektu partneri kad govorimo o energetskoj učinkovitosti. Znači ima puno tih poveznica koje svakako sad treba preispitati i na kraju konkretizirati u što ranije vrijeme. Tijekom zadnjih 4 godina ja puno radim na suradnju između gradova i općina Bugarske i Hrvatske. I to je bilo još jedan korak, a mislim da je to najveći korak, zato što do sad smo ostvarivali suradnju pojedinično, a sad to radimo nekako sa asocijacijom u Bugarskoj i zato su došli tu dosta gradonačelnika i zamjenika gradonačelnika sa kojim želimo predstaviti Bugarsku, vidjeti kakva je Hrvatska, na koji način se tu radi, na koji način možemo surađivati na području europskim projektima, na području kulture, na području biznesa i na svim ostalim područjima. Imamo nekoliko gradova koji su jako bliski i u Hrvatskoj i u Bugarskoj i na temelju toga gradimo suradnju i nadalje. Makar da nije uvijek bitno gradovi biti sasvim isti, zato što postoje neka područja koja su slična i neki gradovi gdje su napredovali malo više nego ostali. I to je jedan korak koji je jako bitan, zato što ako nema taj prvi korak, ne može postojati buduća suradnja. To su najbitniji ljudi koji su u stvari direktno suradnja, radeći direktno i između gradonačelnika se ostvaruje posebna veza koja je